kako vi gledate na to u stranci? Gledajte, to što je stranka Možemo donijela odluku, njihovo je pravo, njihovo je prema njihovim unutarnjim statutima i dokumentima i njihova politička odgovornost. To je jednostavno bilo očekivano, dosta dugo se na tu odluku čekalo, mi smo ju očekivali i eto, kao takvu ju prihvaćamo na znanje, ona ne treba i neće utjecati na naš daljnji rad. Mi se pripremamo za izbore kao i sve političke opcije u Republici Hrvatskoj, ali ne na način da osluškujemo i gledamo kakve odluke donose drugi, već da smo fokusirani na rad sa građanima, na njihove probleme, na svoje politike, na komunikaciju i zapravo na uključivost tih građana u naš rad. Hoćete se vi samostalno uključiti na izborima? Prema nekim informacijama koje svi skupa imamo i kojima raspolažemo, izbore možemo očekivati u sljedećih godinu dana. Dakle, do tada ima sasvim dovoljno vremena. Naravno, mi ne planiramo izlazak na izbore u samostalnoj formaciji, u smislu kao sama stranka, zato što mi već sada radimo na intenzivnom okupljanju drugih stranaka i vrlo brzo ćete vidjeti što smo zadnje vrijeme radili i koga smo okupljali. Dakle, ja vam ne mogu sada govoriti tko je to i tko to nije, to ćemo pravovremeno obavijestiti javnost, ali pokušavam reći da socijaldemokrati u Hrvatskom saboru intenzivno djeluju, da djeluju na terenu, osnovali smo organizacije, mi jesmo socijaldemokratska opcija i kada ovdje spominjete SDP i Možemo, onda treba reći da to nisu jedine stranke, niti oporbe, niti progresivne oporbe, a kamoli ljevice. Dakle, trenutak je da se građani zapitaju što se na političkoj sceni u Republici Hrvatskoj nudi, koje su to izvorne i vrijednosne politike koje mi zagovaramo i jednostavno da vide na koji način okupljamo manje, pa reći ću i regionalne stranke, u ideji da učinimo Hrvatsku prostorom boljeg života, prostorom većih plaća, prostorom dostojanstvenog života za umirovljenike i mogućnosti za mlade. To je ono na što smo mi fokusirani i kao takvi ćemo izaći spremno na izbore sljedeće godine. Razgovarate li sa parlamentarnicima? Razgovaramo. Zašto vam opcije nije Ja nisam rekla da nama opcija nije izaći samostalno, dakle, socijaldemokrati su stranka koja okuplja druge stranke, koja okuplja poznate anon ili ljude iz politike sa lokalne razine koji će sudjelovati u jednom nastupu na parlamentarnim izborima. Dakle, prema ovome što sada znamo, za očekivati je da ćemo na parlamentarne izbore ići u 10 izbornih jedinica, to znači sa 10 različitih lista. Sve te liste nosit će stranka socijaldemokrati u partnerstvu sa ljudima i strankama sa kojima to dogovori, ali kakvi će ti savezi biti, kako će se oni zvati, koju će formu imati, o tome dozvolite da rješavamo u sljedećem periodu koji je pred nama. Intenzivno, ponavljam, pripremamo se za izbore na svojim politikama, na vrijednostima socijaldemokracije i na onome što je takozvana ljevica u koju svi upiru oči u Republici Hrvatskoj izgubila. Mi imamo svoje podatke, imamo određena istraživanja, ali uistinu mislim da ovo nije ni vrijeme ni mjesto u kojem bi ja trebala vama iznositi naše podatke. Kažete da vam je cilj okupljanje, po vašem mišljenju šalje li ne dogovor Možemo i SDP-a, možda i poruku birača koji su skloni lijevoj sceni, da zapravo postoji fragmentiranost ljevice i na neki način da to slabi koalicijski potencijal i izborni potencijal tog spektra. Zasigurno šalje takvu poruku, to govore i analitičari, politički analitičari u Hrvatskoj, svi mi osluškujemo što scena politička govori i mediji i zasigurno je jasno da jedna ujedinjena velika koalicija puno stranaka koja bi bila po uzoru na neke druge zemlje, koja bi imala jednog političkog suparnika sa druge strane na izborima, bi i zbog Donta i zbog drugih stvari imala veće šanse svrgnuti takvu vlast predizborno nego postizborno. Dakle, vidjet ćemo kako će ove političke, ponavljam, odluke pojedinih stranaka koje su
autonomne i oni na njih imaju pravo i u to im uopće ne ulazimo, imati odjeka na političku scenu u Republici Hrvatskoj. Naša postavka je da je potrebno okupljanje, da je potrebno zajedništvo i da je potrebno jasno ukazati na smjerokaz kako želimo da Hrvatska izgleda sutra. I za nas su neki važni procesi koje smo zajednički završili. Sada je potrebno pogledati u budućnost i reći za nove generacije Hrvatska treba izgledati drugačije. Da bi izgledala drugačije, treba promijeniti to, to, to i to, ali prije svega korupciju treba iskorijeniti iz Hrvatske u svakom pogledu. A bili socijaldemokrati bili dio jedne takve šire slike u kojoj je SDP, to pitam s obzirom na povijest odnosa? Pa gledajte, u ovom trenu nije moguće govoriti što bi bilo, kad bi bilo. Dakle, danas će SDP na svom predsjedništvu uopće zauzeti stav. Nas taj stav u ovom trenutku ne zanima. Ponavljam, mi smo fokusirani na svoje politike, na otvaranje sebe prema biračima. Pogledajte naš rad u Hrvatskom parlamentu, najaktivniji smo i najveći smo klub. Imali smo nebrojeno, gotovo 20 okruglih stolova kroz koje progovaramo o problemima i nudimo rješenja, pišemo zakonske prijedloge, mijenjamo zakone našim amandmanima, dakle mislimo da je to put na koji trebamo raditi, a ne isključivo dnevnim politikanstvom ili ulaženjem u unutarnja zbivanja drugih stranaka. Fokusirani smo na sebe i na naše razgovore sa našim potencijalnim partnerima koji nas prepoznaju kao ozbiljnog aktera na političkoj sceni.